E, Evo kako nije uspio onaj video, tako ću sad ponovo postaviti snimljeno pa prebaciti jer šteta je da ne ostane. Sigurna sam da mnogi volite to poslušati naknadno. Dakle, treći dio kviza o Marku Maruliću. Htjela sam reći da se možemo najprije prisjetiti prvog dijela gdje smo bili u kvartu Svetog Duha i tamo smo tražili jednu poveznicu s našim Markom Marulićem i našli smo je upravo zbog čega se i kome je posvećena naša Judita. Pa smo onda bili na trgu, na pjaci i tamo smo tražili poveznice, naravno bezbroj je poveznica tamo, međutim mi smo se u našem kvizu bili uhvatili samo jedne, vezano uz plemiće, vezano uz vječanja, a sve ono neke druge tajne ostavljamo za šetnju s Markom i Darkom kad se budete uključili uživo. Danas smo u kvartu Božičević Natalis. To je mjesto na kojem je čitav sklop kuća i u tom sklopu kuća se nalazi etnografski muzej. Dakle, tu je ispisana čitava povijest Splita i za nas je to vrlo bitno vidjeti, razumjeti, posjetiti. Grad Split je nedavno izabrao projekt za upravljanje UNESCO-vom baštinom i vjerujem i čvrsto se nadam da će kroz taj projekt etnografski muzej biti samo još ojačan u svom radu, pogotovo respektirajući činjenicu kako se kroz muzej može najbolje prepoznati i pratiti materijalna i nematerijalna baština koju imamo pri UNESCO-u. Etnografski muzej organizira jako puno događanja, izložbi, radionica, koncerata, promocija, publikacija. U svakom slučaju je to prostor koji njeguje upravo svu splitsku tradiciju, počevši od urbane, arhitektonske do običajne tradicijske baštine. Tu su sakupljene i vrlo vrijedne zbirke, a jedna od njih je upravo izložena pod nazivom Jatagani, noževi i bodeži Osmanskog carstva. Da Osmansko carstvo već u vrijeme našeg pjesnika zaprijetilo Splitu znamo pouzdano zbog pljački, upada i paleži Osmanlija sa rubova splitskog područja. Marul je imao samo 13 godina kad su Osmanlije zauzeli obližnju Bosnu. Na ovom prostoru je i naš car Dioklecijana nekada šetao, ručao, grijao svoje promrzle noge, da bi kasnije kroz stoljeća tu nastajale stambene jedinice srednjovjekovnih Splićana, njihovi obrti, radionice, dvorišta. Sklop kuća kojeg dobro uočavamo zajedno sa crkvicom Svetom Andrije de Fenestris priča u istinu o svim splitskim stoljećima. Ali nama je bitno u našoj priči o Marku Maruliću što je upravo tu živio Marulov prijatelj, njegov prvi biograf Franjo Božičević Natalis. Mnogo je on pisao o njemu, već u vrijeme za života ga je uzdizao kao sveca. Kada je Marko umro, za njega je napisao: sad kad je postao prah, evo sve je više živ. Htjela bih ovdje također reći, a budući zvonik Svetog Duje dominira čitavim prostorom, kako je naš Marul dao prodati svoj vrt kod Svetog Andrije od 7 vriti, a jedan vrit je bio 853,13 metara kvadratnih. To nikako nije mogla biti crkvica ovog Andrije da Fenestrisa, budući se radi o vrtu od nekih 6000 kvadratnih metara i vjerojatno se taj njegov vrt nalazio možda negdje na Čiovu. Ali sad se sjetimo onog mog privjeska s kojim sam se šetala, s kojeg sam vam pokazala isto neki dan, s kojim se inače šetam na mojoj tematskoj turi. On ima prikaz zvonika, ali zvonika kakav je bio prije ovog renoviranja u kojem je sudjelovao Marko Marulić. Naime, Marko Marulić nakon što je prodao taj svoj vrt, on je sav novac dao da se upotrebi za renoviranje zvonika Svetog Duje, tako da se na zvoniku našao u svoje vrijeme njegov grb, međutim taj se grb sa stupićem nalazi danas u muzeju grada Splita. Natalis, kojeg smo spomenuli, a koji je živio u kući gdje je danas etnografski muzej, također spominje neku sobicu u kojoj je Marul pisao, a nalazila se blizu katedrale.
Kaže, odlazio bi u crkvu i iz crkve natrag u sobicu. Čitav je ovaj prostor u to vrijeme bio prepun kuća, pa i sam vestibul između ovog sklopa kuća i zvonika je bila crkva Svetog Matije i sve je to bilo poprilično zgusnute gradnje. U takvom jednom ambijentu ne čudi da se kroz prozore moglo čuti svega, pa je tako naš Marul zapisao kako se svećenicima zabranjuje noću pjevati s leutima. On daje savjete muževima da ostanu dobri svojim ostarjelim suprugama. Zapisuje kako ima veliki broj nezakonite djece. Taj renesansni život u stješnjenom prostoru izgleda da uvelike buja. Možda zbog nekog mira kojeg želi pronaći, on odlazi sa prijateljem Dminom Papalićem i često zapisuje natpise starih po iskopinama Salone. Tumač uz natpise starih je ujedno svojevrsni prvi turistički vodič. Eto, pročitala sam ovo ponovo jer vidim da mnogi pogledate naknadno, pa neka, uživajte.